radi ovo. Moja kventica Kata nije se bavila sportom od srednje škole, pa čak možda i od osnovne jer je u srednjoj vjerovatno markirala. Ima obitelj, ima dijete, imala je veliki problem s masnim tkivom i nije nikako mogla smršavjeti. Javila se meni i odlučili smo raditi online. Motiviralo ju je da više ne želi sebe gledat debelu, da ju drugi ljudi možda drugačije gledaju, a i htjela je zbog djeteta da bude funkcionalnija, zdravija i da može više se igrati sa djetetom. Javila mi se, dogovorili smo paket od 3 mjeseca gdje smo radili 3 puta tjedno treninge, nije išla u teretanu, radili smo bodyweight, imala je jedan kettlebell sa kojim smo trenirali i došli smo do cilja gdje smo šavila 11,5 kg, a u isto vrijeme zategnula i oblikovala svoje tijelo. Stizala je, jednostavno je dijete znala staviti na spavanje, odraditi trening, također je i s djetetom znala odraditi trening i znala mi je snimiti dijete kraj nje dok ona trenira. Sad nakon transformacije se osjeća puno energičnije, poletnije, sretnije, puno se više može s djetetom igrati i osjeća se napokon ugodno u svome tijelu. Nema trenažno iskustvo, nije imala mogućnost teretane, nije imala nikakve rekvizite, nije imala čak ni motivaciju. Ako je mogla ona, zašto ne bi mogla i ti? Pošalji mi fit u DM da napravimo rezultate s tobom ko sa njom.